Ovo je 7 stvari koje morate znati ako polažete maturu iz hrvatskog jezika u ponedjeljak i utorak. Prvo, trebam li proći ispit i esej za prolaz? Matura iz hrvatskog jezika piše se 2 dana. Prvo je u ponedjeljak na rasporedu test i sažetak, a u utorak esej. Kako bi maturant uspješno položio maturu iz hrvatskog jezika, treba dobiti prolaz na oba dijela ispita. Dakle, i na testu i na sažetku, kao i na eseju. Ako netko ne izađe na neki dio ispita, to je pad. Drugo, koliko dugo se piše svaki dio ispita? Vrijeme za pisanje testa je 100 minuta, vrijeme za pisanje sažetka je 80 minuta, dok sa školski esej piše 160 minuta. Treće, kako će točno izgledati ispit? U ispitnom dijelu čitanje književnosti hrvatskog jezika čeka vas 58 zadataka na zaokruživanje. U svakom od zadatka biti će 4 ponuđena odgovora, samo jedan je točan i svaki nosi po 1 bod. Tu su zadaci čitanje s razumijevanjem, teorije i povijesti književnosti te gramatika i pravopis. Četvrto, kako će izgledati sažetak. Maturanti će pred sebe dobiti neki neknjiževni tekst opće društvene tematike od kojeg će morati napraviti sažetak od 200 do 250 riječi. U njemu ne smije biti mišljenja, stavova ili komentara, a on donosi 18 bodova. Pripazite, dopušteno odstupanje za broj riječi je 10% od donje i gornje granice. Peto, kako napisati esej? Esej koji se piše interpretacijski, a može biti zadano jedno djelo, ali mogu biti zadana i dva za usporedbu s popisa obvezatnih djela. Na popisu je ove godine 8 dijela. Školski esej treba sadržavati 440 riječi i donosi ukupno 30 bodova. Mora imati uvod, razradu i zaključak, a u njemu moraju biti odgovori na sve zadane smjernice. Esej se neće vrednovati ako nemate dovoljno riječi. Dopušteno je odstupanje 10% od donje granice zadanog broja riječi. Eseje ocijenjene sa 100% od prošle godine možete pronaći na srednja.hr. Šesto, koliko trebam za prolaz? Iako se za svaku godinu određuje novi prag prolaznosti, lani je prag za dvojku na hrvatskom bio 35%, s time da je na eseju iznosio 26,67%, a na testu i sažetku 38,75%. Sedmo, kako učiti za ispit? Pripremiti se možete u stare udžbenike, možete pronaći probnu maturu, a sve zadatke s prijašnjih godina mature možete rješavati na kvizovi.srednja.hr. I neka sam zaboravio. Sretno. Sretno i bacit knjigu. Mislim da sam tak nekako završio. Okay. Sretno.